Dugogodišnja tradicija rujanskih susreta u Novom Travniku neće biti prekinuta ni ove godine. Obično se u prvim danima rujna još od godine 1995. u toj srednjobosanskoj općini okupe kulturno-umjetnička društva od Posavine preko središnje Bosne do Hercegovine, ali i društva iz Republike Hrvatske. Okupi ih manifestacija koja baštini tradiciju svoga naroda i čuva je od zaborava. Održat će se i ove godine, ali zbog korone u potpuno drugačijim uvjetima. Koncert bez publike uz prenos na YouTube kanalu. Znači, rujanski susret su prvi put organiziran 1995. godine u sklopu podružnice Napredak. I od tada se nastavlja tradicija, osnovana je naše društvo, onda ono počelo samostalno organizirati rujanske susrete. I tako nama je sad ovo 12. godina da organiziramo. Svake godine imamo drugačiji program. Ono što ostaje isto je centralna smotra izvornog folklora i ostaje nam isto, znači, poslije misi ima nastup gostujući društava. Međutim, ove godine zbog cijele situacije sa virusom, bili smo prinuđeni da malo smanjimo broj dana, tako da ove godine organiziramo samostalni koncert našeg društva gdje ćemo imati goste iz Nove Bile, to su Čuvarice tradicije, imat ćemo izvornu folklornu skupinu iz Paklareva. U prvom dijelu predstavljamo igre našeg kraja, to jest igre i običaje i tradiciju Hrvata središnje Bosne. S našeg područja tu su pjesme, igre i naše tradicionalno kolo Đuturca koje se svira na šargi. U drugom dijelu, znači, imamo goste i predstavit ćemo igre i plesove i običaje Hrvata iz Slavonije. Poslije toga imamo običaje Hrvata Bunjevaca i između toga svega imamo goste. Oni će sa svojim dijelom potpunjavati, na primjer, iz Bile Čuvarice, one imaju svoje pjesme iz Biljanskog kraja, to je Svatovac i Bećarac, isto tako iz Paklareva, oni imaju svoje tradicionalne igre, tradicijske igre u stvari. I predstavit ćemo također običaje i igre s prostora Ražanca, to vam je isto iz Republike Hrvatske, i sa time ćemo završiti program. Pa kad smo vidjeli situaciju, mnoga društva odgađaju svoje smotre, to nam je baš teško palo jer svake godine imamo puno nastupa na kojem sudjelujemo i mi smo nastojali za sve naše ljubitelje folklora i za sve naše prijatelje, oni koji to vole i koji to rade već godinama, da održimo nešto čisto, da se i one osjete kao dio toga što radimo. I to će se online prenositi preko centralni.ba. Program manifestacije koja njeguje i promovira tradicijsku kulturu Hrvata u Bosni i Hercegovini obično bi trajao nekoliko dana. Ove godine rujanski susreti trajaće dva dana. Počinju koncertom 5. rujna u Novotravničkom domu kulture, a nastavljaju nedjelju 6. folklornim koncertom pod nazivom Moja zemlja, moji ljudi, koji će se održati nakon svete mise u dvorištu crkve Presvetog Trojstva u Novom Travniku.